Druga stvar s kojom ću vezano na to dati određen prijedlog, dakle, vi znate da su, nažalost, stanovnici istočnog dijela grada za ovu gradsku vlast postali stanovnici i građani drugog reda, dakle, jednostavno o njima se ne vodi dovoljno računa. Na taj način se nije vodilo računa ni u rješavanju prometnih problema u Dubravi i Sesvetama, a najavljena je naravno i obnova, odnosno radovi na križanju Branimirove i Avenije Dubrava na kolektoru, koji bi trebali trajati otprilike 3 tjedna, koji naravno kasne. E sad, glavni problem je što će ti radovi izazivati velike prometne gužve, na to sam već upozoravao u jednoj od bivših presica, i sada smo čuli objašnjenje iz gradske uprave da će, kad su ti radovi u pitanju, oni probati to organizirati u sljedećim tjednima koji su pred nama, u vrijeme školskih praznika. Dakle, ja nisam primijetio tamo školsku djecu u svojim osobnim automobilima koja se voze po tom raskršću, jer naravno djeca ne smiju voziti, da će to na bilo koji način utjecati na smanjenje prometnih gužvi. I zašto u vrijeme školskih praznika? Kako se tamo ne bi stvarale gužve, ono što je prijedlog socijaldemokrata i moje osobno je da se u periodu i u tjednu pred Uskrs i odmah nakon Uskrsa, kad će dobar dio ljudi vjerojatno iskoristiti to vrijeme za ostanak sa svojim obiteljima ili eventualno neko putovanje, i tamo će biti sasvim sigurno manje prometa, pogotovo u tim danima, upravo taj period iskoristi kako bi se ti radovi na križanju Avenije Dubrava i Branimirove dovršili, kako se ne bi stvarale dodatne prometne gužve. Dakle, to je naš prijedlog, jednostavno kako bi izbjegli da imamo prometni kolaps, prometni kaos u sljedeća 3 tjedna na istočnom dijelu grada između Dubrave i Sesveta, koji nas očito čeka s lošim planiranjem, nažalost, ove gradske uprave.